U povodu 10. rujna Hrvatskog olimpijskog dana u središtu Koprivnice održana je prava mala olimpijada pod nazivom I ja sam olimpijac i poznatim motom Brže, više, jače. Polaznici dječjeg vrtića Tratinčica pred brojnom publikom i roditeljima izveli su kompletan protokol otvorenja olimpijade. Poznati simbol olimpijsku baklju na borilište je unijela učenica osnovne škole Antun Nemčić-Gostovinski Ivana Papac. Njome je upalila olimpijski plamen koji je gorio tijekom sportskih nadmetanja. Baš kao i na pravoj olimpijadi, mali vrtičarci svečano su donijeli i podigli olimpijsku zastavu s krugovima koji simboliziraju zajedništvo 5 kontinenata. Sudionike natjecanja pozdravili su i predstavnici županije i grada Koprivnice. Previše oni koji gledaju na televiziji ove bogove s milijunima funti, s milijunima dolara i divimo im se. Zapravo ovo su pravi sportaši, danas se stvaraju uvjeti. Biciklističke staze, bazen, stadion, igrališta, sve ono što vam se danas nudi, evo tu je danas i vani čak i Hrvačka strunjača. Dakle, zaista, još jedan put pohvaljujem Koprivnicu, pohvaljujem našeg gradonačelnika, sve one koji brinu oko sporta u našem gradu, jer zaista su sjajne mogućnosti. Evo, draga djeco, ja vas lijepo pozdravljam i drago mi da ste se ovako u velikom broju danas okupili tu, da promovirate taj duh olimpizma, da je važno sudjelovati, važno je biti aktivan od najranijih dana, od najranijih trenutaka kada se može baviti sportom. Nakon što je koprivnički gradonačelnik igre proglasio otvorenima, na borilišta su krenule brojne skupine. Natjecatelji su se prvo predstavili publici te zauzeli mjesta na prostoru za natjecanje. Članovi skupine Miceki trčali su štafetu. Cvjetići 1 odabrali su gimnastiku. Dok su zvončići svima pokazali kako se igra vaterpolo. Točkice su se natjecale u biciklizmu. A lavići u jahanju i dizanju utega. Ma bravo, odlično. Evo, 3-1. Malo ozbiljnije natjecanje imali su članovi Hrvatskog sportskog kluba Podravka, među kojima je bio i državni prvak Sandro Frankol. Koliko je važan trud, a koliko je važan talent? Pa, mogu reći da je jedno i drugo možda isto važno, ali uz trud možete popuniti ona doza talenta koja nedostaje. Svečanost podjele medalje uveličao je poznati atletičar Branko Zorko. Sva djeca dobila su odličje bez obzira na osvojeno mjesto. Ovime je djeci dano do znanja da je važno sudjelovati, a ne pobijediti. Dojmovi su bili neopisivi. A koji sport ti se najviše sviđa? Dizanje utega. Evo, reci mi, kak se zoveš? A Vinko Sabolić. A od kud si? A Subotice. Reci, u kojem sportu si se natjecao? Ne znam ti ja to. Od kud si? Iz Koprivnice. A vidim, imaš medalju. Od kud ti ta medalja? Dizanje utega. Dizao si utege? Je li ti teško bilo? Ne. Jel se voliš hrvati? A u školi ili samo na sportskom terenu? Na sportskom terenu. A s kojim se još sportom voliš baviti? Nije. Samo hrvanjem? Da. A koji sport voliš gledati na televiziji? Nogomet. Autorica ovog projekta Dječjeg vrtića Tratinčica je profesorica Nataša Kušek. Organizatori su Old Timer klub Biciklin, Hrvački sportski klub Podravka i bazeni Cerine, dok su pokrovitelji Koprivničko-križevačka županija i grad Koprivnica.